Dobar dan, hvala što ste došli na ovu preskonferenciju. Želim govoriti o stanju u pravosuđu. Ovih dana o pravosuđu govorimo u kontekstu bijelog štrajka sudaca i mogućeg skorog štrajka službenika i namještenika u sudovima. Također i u kontekstu nerazjašnjene smjene bivše ravnateljice USKOK-a. No, ja danas na ovoj preskonferenciji želim oštricu kritike usmjeriti u jednom drugom pravcu. Želim reći da je glavni problem hrvatskog pravosuđa politička nemoć Hrvatskog sabora kao predstavničkog tijela građana da pravosuđu osigura primjerene uvjete za rad. Dakle, sve ono što naši građani osjećaju kao obespravljenost, kao nemogućnost da ostvare i zaštite svoja prava, ne proizlazi primarno iz problema samih sudaca, već iz politike i političara. Pravosuđe bi trebalo biti kičma države, a ta kičma je slomljena. I uz sve one naslijeđene probleme iz ranijih mandata, od ovakvog stanja najviše profitira Plenkovićeva vlada i HDZ kao politička stranka. Naime, kada građani osjećaju i vide da u državi nisu zaštićeni, to ih demotivira i od izlaska na izbore, jer su naprosto od ove države podigli ruke. A evo zašto smatram da je upravo politička nemoć Sabora kao glavnog tijela krivac za sve, objasnit ću na sljedećem primjeru. Prije dva mjeseca, čini mi se 17.3., glasali smo o izvješću predsjednika Vrhovnog suda. Ne znam da li se sjećate, ali taj dan smo imali i inicijativu Anke Mrak-Taritaš vezano za roditelje, njegovatelje i naknade nakon smrti njihovog djeteta. Opozicija je tada kompletno napustila sabornicu, a izvješće predsjednika Vrhovnog suda usvojila je isključivo HDZ-ova većina jer su naprosto ostali sami u sabornici. Istovremeno uz to izvješće uputila sam na glasanje i dva zaključka. Jedan je tražio od ministra pravosuđa i od vlade da riješe problem plaća i koeficijenata pravosudnih službenika i namještenika, a drugi zaključak je tražio da vlada utvrdi kakve su stvarne potrebe sudbene vlasti vezano uz broj sudaca kojih je sve manje, a isto tako i uz njihove druge logističke uvjete za rad, pogotovo budućih pravosudnih zgrada koje su trenutno neadekvatne i u njima se ne može obavljati pravosudna funkcija. Vladajuća većina je ta dva zaključka odbila. Niti dva mjeseca kasnije imamo problem sa štrajkom u sustavu pravosuđa. Što znači da je HDZ izvješće predsjednika Vrhovnog suda usvojio sa figom u džepu, a riječ je o jednom od možda najkvalitetnijih izvješća koje je Hrvatski sabor ikada vidio, pogotovo kada se radi o pravosuđu. Ja ovdje ne govorim o programu bilo koje političke stranke, kakva bi danas sutra reforma trebala biti, već govorim o tome što je obaveza ovog tijela, ove institucije, 10. saziva, da riješi već sada. Dobili smo dokument od 15 stranica koji je sažeo potrebne mjere i korake praktički u tri grupacije. Jedna se tiče statusnih prava svih koji sudjeluju u sustavu pravosuđa. HDZ to ignorira. Drugi se tiče potrebnih izmjena zakona, evo primjerice, među njima je na koji način treba zaštititi probleme blokiranih i ovršenih građana. Tu su se čak stavljali primjeri nekih drugih zemalja koji su stavljali ili moratorij na kamate ili predložili drugačiji način obračunavanja zateznih kamata. I treća stvar se tiče same arhitekture pravosuđa. Dakle, Vrhovni sud je ukazao da je u mnogim granama zapravo izvlašten od svoje nadzorne uloge. Primjerice, povodom presuda Visokog upravnog suda, Visokog prekršajnog suda, pa u mnogim dijelovima čak i Visokog kaznenog suda, Vrhovni sud uopće ne može ujednačavati sudsku praksu, zato što tek iznimno, tek ako državno odvjetništvo postavi zahtjev za izvanrednim preispitivanjem pravomoćne presude, može doći u priliku da nešto ispravlja. Povodom svega toga, apsolutno nitko u ovoj državi nije učinio ništa. Pa ću ja sada predložiti kako bismo mi mogli početi lagano mijenjati stvari. U protivnom će sve ostati isto kako je, a postojeći problemi nadalje će se samo gomilati. Jedan od načina je da matični odbor za pravosuđe poduzme proaktivnu ulogu,
da proanalizira prijedloge koje je postavio predsjednik Vrhovnog suda i da naloži Vladi Republike Hrvatske da u određenom roku, korak po korak, za svaki od naznačenih problema poduzme ono što je u njihovoj nadležnosti. Ukoliko to ne učini Odbor za pravosuđe, učinit ću to ja sama, međutim, ukoliko neće biti snažnije podrške i medija, i političke scene, i građana, naprosto će stanje ostati ovakvo kakvo je sada. Evo, ima li pitanja?